Bog svima i dobrodošli na moje najomiljenije mjesto na svijetu, na Vučedol. Pogledajte ovaj prekrasan pogled na Dunav. Ovo je inače mjesto na koje ja dolazim puniti baterije. Nalazimo se na Vučedolu, na Megaronu, znači na mjesto na kojem se prije 5000 godina nalazila kuća ljevača bakra, a sve ovo danas se nalazi u sklopu poznatog muzeja vučedolske kulture. Vučedolci su inače bili jedna fenomenalna kultura koja je stvarno puno toga napravila na ovim prostorima u svoje vrijeme. A ono što je neprikosnoveno sigurno je da su bili prilično dobri gurmani. Znači imali su obilje nekakvih namirnica na ovom prostoru koje su znali iskoristiti na pravi način. Puno biljaka. Jedna od biljaka koju su sigurno koristili u to vrijeme je i kopriva. I upravo zbog koprive mi smo danas ovdje i ja sa ovom ovdje košaricom zato što ću vam danas pokazati kako se radi jako fina domaća pita od koprive i krumpira. A za dobru pitu trebaju nam dobre namirnice. Idemo ih pronaći. Kopriva je najbolje brati dok su mlade, a da je kopriva mlada primijetit ćete po njezinoj boji. Znači što svjetlije zeleno lišće ima, to je kopriva mlađa. Druga stvar koju morate znati je da kod berbe kopriva ne beremo cijelu biljku, nego samo njezin vršak, znači otprilike nekakvih 6 do 10 cm. Na taj način omogućit ćete regeneraciju biljke, a u biti iskoristit ćete ono najbolje od nje sa tog njezinog mladog vrška. To je sasvim dovoljna količina buke, ptičica i zujanja pčela za branje kopriva. Hoću reći da koprive uvijek berite na mjestu koje je udaljeno od prometnica, što veća priroda to bolje. Znači šuma, livada, izaberite. Koprive stvarno svuda rastu, samo da nije blizu prometnica. A to vam govorim zato što je kopriva biljka koja možda najviše od svih biljki upija energiju iz zemlje i iz zraka. I nije dobro da onda i taj zrak i ta zemlja budu zagađeni. Mislim da imam dovoljno. Idemo sad u kuhinju. Za našu pitu prvo moramo napraviti tijesto, znači to je jedno obično bazično tijesto od brašna, tople vode, nešto malo ulja i soli. I tijesto radimo na početku ove naše kulinarske priče zato što tijesto mora ostajati. To je u biti najveći dio posla, umjesiti tijesto i ostaviti ga da stoji. Znači pomiješamo suhe namirnice, brašno i sol, napravimo malo udubljenje u sredini. Ja ću svoje tijesto za početak izraditi u kuhinskom stroju, a tek nakon toga ga idem raditi s rukama na radnoj površini. Znači dodavat ću namirnice malo po malo, ove ostale tekuće. Treba mi ocat, 2 žlice octa alkoholnog. Nešto malo ulja, sve točne namirnice i te omjere napisat ću vam dolje u opisu videa, pa se svakako pogledajte prije nego što idete raditi ove tanke kore. Vodu ću dodavati malo pomalo, znači bitno je samo da voda bude topla, ne vruća, nego topla. Znači vodu je bitno dodavati malo pomalo. Zato što iako smo vodu odmjerili, točno određenu količinu, moguće da nam neće trebati baš sva količina vode, to ovisi od vrste brašna. Najčešće mi bude taman ovo vode, ali zna se dogoditi da brašno jednostavno ima dovoljno vode sa manjom količinom i onda ne iskoristimo sve. Zato samo dodavati malo po malo. Ista stvar, ako vidite da je sve skupa pretvrdo, slobodno dodati još malo vode. Ovo tijesto mora biti malo mekše. Tako, tijesto se spojilo lijepo u stroju i sada ga moramo jako dobro izraditi rukama. Tijesto za tanke kore, za pite, dobro je raditi što duže možete. Obično stare žene koje to već dugo rade kažu ona mjesi tako dugo dok te ruke ne zabole, što znači prilično dugo, pogotovo ako niste u kondiciji i ako ne radite ovo često. Zašto ga moramo raditi dugo? Pa zato što tijesto mora postati što više elastično i moramo razviti gluten u njemu ono do neslučajnih visina. A to ćemo napraviti jedino dugim miješanjem. Tako, tijesto je sad dobro izrađeno, ali još ne do kraja. Sad ću ga u ovom koraku podijeliti pa na ta nekakva tri dijela od kojih ću svaki posebno naknadno razvlačiti. Jednostavno zato da mi bude lakše. Znači, ako imate veću količinu tijesta, slobodno ga podijelite na više dijelova. Sada svaki ovaj dio za sebe, još malo ovako premijesiti. I ovo je u stvari trenutak kada morate biti nemilosrdni sa tijestom. Znači, što žešće po njemu udarati rukama, da pače, poželjno ga je čak nekoliko puta, ovako lagano o radnu površinu. Lagano, skroz lagano. Ovako. Ovo je, obećajem, zadnji put
da morate biti zločesti prema tijestu. Ja inače jako volim i dizana tijesta, u biti sva moguća tijesta koja se mogu mijenjati rukama. I sa tijestom treba biti nježan kad dođe vrijeme da budemo nježni s njim, a bit će i to, vidjet ćete uskoro. Ali u ovom koraku, što ga jače izudarate, to će tijesto biti podatnije i mekše za razvlačenje. Evo ga, prva kugla tijesta je gotova. Vidite kako je tijesto sada na dodir, samo lagano ostane otisak unutra i upravo tako mekano i podatno, a glatko mora biti. Ovako formirane kugle tijesta, dobro izrađene, sada ćemo zamotati svaku posebno u prozirnu foliju, a prije toga foliju ćemo malo nauljiti kako bi se tijesto još više opustilo od ovog ulja i kako bismo naknadno s njim lakše mogli raditi. Znači to zamotati. I to je to. Na isti ovaj način srediti i ove preostale kugle tijesta. Tijesta ostavljamo da na sobnoj temperaturi, nema potrebe da se drže u hladnjaku. Dokle se tijesto odmara, pripremit ćemo nadjev. Konačno na red su došle koprive koje smo nabrali i koje prije termičke obrade treba jako, jako dobro oprati. Znači, koprive treba prati barem u 2-3 vode kako bi ih očistili od svih mogućih nečistoća, mogućih bubica, nekih drugih travki koje su se stvarno mogle naći u toj hrpi nabranih kopriva. Kada ste ih dobro oprali, stavite u veći vonac, upravo takve kakve smo ih nabrali. Znači, ja koprive nikad ne sjeckam i ne obrađujem dodatno, s obzirom da smo brali samo vrhove kopriva, one su fine, mlade, nema potrebe da se oni dodatno sjeckaju i da se listovi odstranjuju. Znači, sve koprive potopiti u veću količinu vode, uključiti i kuhati koprive nekakvih 10-15 minuta da se dobro prokuhaju. Nakon toga koprive odsjedimo, tu vodu bacamo, znači nikako ne koristiti vodu u kojoj su se kuhale koprive ovako po prvi put, zato što sadrži stvarno opasne kiseline koje vam mogu naškoditi želucu. Koprive odsjediti, ohladiti, a onda ih idemo staviti u nadjev. Idemo mi sada pripremiti nadjev za ovu našu pitu. Znači, koprive, evo ih ovdje, skuhane, prohlađene, odsjeđene. Znači, od cijele one hrpe kopriva koju smo napravili, ispalo je samo prilično malo, ali savršeno dovoljno za našu pitu. Koprive ću sada narezati ovako u grubo, znači, one su sada onako prilično kompaktne, s obzirom da sam ih dobro odsjedila. I nije problem, znači, narezati ovo sa nožem. Pa još jedan put ovako. A još jedan put ovako. Znači, ovako narezane koprive idemo sada premjestiti u ovu posudu koju ćemo pomiješati sve zajedno. Sljedeći sastojak za naš nadjev od kopriva je krumpir. Znači, ja ovdje imam 5 malo većih krumpira koje sam naribala i ostavila da ovako malo odstoje kako bi krumpir pustio svoju tekućinu i vodu. I sada ću još prije nego što krumpir umiješam ovdje koprivama odsjediti ga ovako rukama. A to radim zato da mi nadjev ne bi bio prevodenasti, onako pretekući. Jer kada radim pite sa prilično tekućim nadjevom, onda mi pita onako ne bude fina krckava i bude pregnjecavo nekako. Znači, uvijek volim ovo ovako dobro odsjediti. Tako, sad nam je na redu luk. Dva manja luka ili jedan veliki. Dva manja ili jedan veliki luk. Što sitnije nasjeckano, to nam ide unutra. Idu nam 4 sirna namaza ili otprilike 200 g krem sira. Ako nemate krem sir, pa dobro će doći i bilo kakav kravlji sir. Evo, najčešće radim baš to ono što imam u hladnjaku, taj tren, znači najčešće to bude sirni namaz. Tako, jedno jaje. Tako, i začini. Sol, papar, mješavina biljnih začina, odlučite sami. Ako volite ljuto, slobodno dodate malo čilija, crvene paprike možda. Ali evo, meni je najljepše ovako, s ovim najosnovnijim, sol i papar. To sad sve skupa, dobro izmiješamo i spojimo. Razne domaćice, naravno, imaju različite nadjeve za svoje pite s koprivama. Često se pita s koprivama radi isključivo i samo sa koprivom, eventualno uz dodatak samo sira. Ali u tom slučaju stvarno biste trebali imati puno više koprive od ovoga koliko sam ja danas nabrala. Ili recimo ako radite možda manju pitu, onda je to moguće izvesti. Ja obično pite kad radim za veći broj ljudi i onda volim da nadjeva ima dosta. I upravo evo sa ovim dodatkom krumpira, luka, postignem to da nadjeva ima taman za onako puno pite.
Ok, vrijeme je za onaj najzanimljiviji dio za razvaljavanje naših kora i izradu pite. Tijesto je lijepo odstajalo. Prije nego što krenem razvaljavati, pripremit ću se lim u kojem ću pitu peći i na ulju ću ga, znači prije svega, da se ne moram poslije s tim zamarati. Znači, dobro sve nauljiti. Za razvlačenje kora prije svega treba nam jedan veliki stolnjak. Ja obično tako radim jer lakše ćemo poslije zamotati tu našu pitu skupa sa nadjevom. Znači, brašno, trebamo sve skupa dobro pobrašniti. Evo ga, predivno je tijesto mekano, fino je tim stajanjem dobilo na svojoj elastičnosti i mislim da ćemo ga uspjeti bez problema razvaljati. Tijesto za početak, nekoliko puta ovako okrenem na ovoj radnoj površini na stolnjaku, posipam ga još malo sa brašnom i sada ga za početak idemo sa valjkom za tijesto razvući što tanje možemo. Razvlačimo valjkom laganim potezima u svim mogućim smjerovima. U ovom trenutku moramo biti nježni sa tijestom. Rekla sam da će doći i taj trenutak da ćemo biti nježni prema tijestu. E pa to je ovaj trenutak. E tako, kada smo ga utanjili i dobro se uznojili, vrijeme je da krenemo na razvlačenje rukama. U ovom trenutku dobro će nam opet doći ulje. Najčešće koristim suncokretovo ulje, znači bilo koje neutralno ulje imate. Još malo posipati uljem preko površine ovog tanko razvaljenog tijesta i dobro je nauljiti si ruke kako bismo što lakše razvlačili. I sada laganim potezima za početak odvojiti tijesto od površine pa ga ponovo staviti. Zavući ruke pod tijesto i laganim potezima polako ga razvlačiti. Ako ste sve do sada dobro napravili, a ako ste dobro pobraštili radnu površinu, tijesto vam ne bi trebalo puknuti. Ako pukne, znači ako prejako razdvojite, dogodit će vam se evo upravo ovakva rupica na ovom mjestu. To uopće nema veze, rupice se vrlo lako ovako mogu pokrpati. Evo ga, i problem riješen. Nemojte da vas to obeshrabri. Krenite na izradu svog tijesta. Znači laganim potezima povlačimo tijesto u svim mogućim smjerovima. Mislim da je tijesto dovoljno razvučeno, počelo mi se već trgati na rubovima i to je dovoljan znak da stanemo. Idemo sada sa nadjevom. Znači, nadjev koji smo pripremili, rasporediti onako u malim hrpicama. Nadjeva ne treba biti previše, jer onda jednostavno neće biti fina pita. Znači, ne treba nekad baš ni pretjerivati, ali bitno je da nadjev bude ovako na neki način ravnomjerno raspoređen preko cijele površine u tim malim hrpicama. Tako i kada smo stavili sav nadjev, idemo pitu zamotati. Znači, jednostavno ove rubove ovako prebacimo i sada uz pomoć stolnjaka polako zarolavamo. Zarolamo otprilike do sredine tijesta. I sada idemo napraviti isto to, ali sa druge strane stola. Ovako da bude jednako. I zarolamo. I sada samo, ili jako oštrim nožem, evo sjetila sam se da imam ovaj rezač za picu, kroz sredinu prerezati kako bismo odvojili ove dvije rolnice. I evo ga, trenutak istine, tada! Naša prva pita je gotova. Tako, zamotati sve prstima i idemo sa pitom u namašćeni pleh. S obzirom da pečem pitu u okruglom plehu, tako ću je nekako i pokušati namotati. Idemo od sredine. I nastavimo sa ovim drugim dijelom. I to je to. Na isti ovaj način razvučemo one dvije preostale loptice tijesta i nadjenemo sa našim nadjevom. I evo ga, naše pite su spremne za pečenje. Znači vidite za one količine, ja sam dobila pa jedan ovako malo veći okrugli lim, a ostatak sam složila evo u ovaj ovako četvrtasti lim. Prije pečenja treba pitice malo još preliti sa uljem, bit će onda fine, onako krckave kad se ispeku i to ulje lagano ovako sa nekakvim kistom rasporediti preko cijele površine
pečnicu treba zagrijati, ona mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i pite se peku nekakvih 35 do 40 minuta. To naravno ovisi o vašoj pečnici i o tome koliko je pečnica jaka. U svakom slučaju budite pokraj, nakon već nekakvih 20 do 25 minuta dođite provjeriti da vidite u kakvom stanju su pite. Ako su fino već onako potamnjelo gore, znači da su i gotove. Najmanje znači 20 minuta, a moguće i 35, 40, 180 stupnjeva. Idemo ih ispeći. I još samo jedna mala sitnica koju vam nisam rekla ranije. Jedan moj trik za još ukusniju pitu je prelijevanje temeljcem 15 minuta prije kraja pečenja. Znači, ja ovdje imam jedan povrtni temeljac. Ako nemate pripremljen temeljac već od prije, onda slobodno rastopite recimo kocku za juhu, to je nekako najbrže. I lagano samo ovako polijemo preko cijele površine. Ja. Nemojte se bojati da će ovo utjecati na hrskavost naše pite. Neće, zato što pite sada opet ide u pečnicu na još dodatnih završnih 15 minuta pečenja i nakon toga, joo, bit će savršen. I evo ga, naša pita sa koprivom i krumpirom je gotova. Zamirisala nam je cijeli stan. Predivna je, predivno izgleda, krckava je, jedno čekam da je načnemo i da navalimo na nju. Ljudi dragi, ja se nadam da sam vas sa ovim video receptom uvjerila, ako ništa drugo, da probate ovaj nadjev od koprive. Ako se slučajno dvojite oko toga da li ćete raditi svoje tijesto za tanke kore, ako vam je to prekomplicirano, nema problema, kupite gotove tanke kore za savijače, napravite ovaj nadjev koji sam vam pokazala i probajte, stvarno nadjev je fantastičan, sa domaćim korama, još bolje. U svakom slučaju pišite mi dolje u komentarima za što ste se odlučili, za koju verziju i naravno pretplatite se na Recipeci YouTube kanal ako to niste napravili do sada. Pratite nas sljedeći put, vidimo se društvo, dobar tek svima!